Evo ga, večeras je ovdje u Vestimu donatorska večer, pa evo o čemu je točno riječ? Riječ je o tome da Savez društava distrofičara okuplja osobe s mišićnom distrofijom, kod kojih dolazi zbog propadanja mišića najprije do motoričkih smetnji, potom dolazi do smetnji disanja, gutanja, ali i smetnji rada srca. Već dugo godina ja sam na čelu gradskog društva, Zagrebačkog društva distrofičara i promatrajući svijet oko sebe vidjela sam da u nekim zemljama osobe s mišićnom distrofijom duže žive nego što žive u Hrvatskoj, pa bio mi je izazov i onda smo utvrdili da koriste uređaje koje mi u Hrvatskoj nismo imali tada na raspolaganju, a to su uređaji koji pomažu disanje. Kad dođe do smanjenja vitalnog kapaciteta, onda se noću koristi uređaj, udiše se zrak i osobe naravno oslobađaju svoj ošit da se odmori i produžava im se život, ali i kvaliteta života. I onda smo spoznali da postoji uređaj za iskašljavanje. I taj uređaj je skup, on košta 40.000 kuna. Mi smo uspjeli nabaviti 2 uređaja, jedan za obitelj, jedan u Zagrebu koja ima 3 djece sa najtežim oblikom, a jedan za savez, pa naš mobilni tim ide sa tim uređajem. I zato smo se odlučili za ovu donatorsku večeru da prikupimo sredstva. Međutim, kako bi onima koji su ljudi dobre volje, koji su ljudi dobrog srca, jakog srca, ipak nešto pružili, željeli smo im pokazati da te osobe sa potpuno slabim mišićima ipak imaju talente koje vrijedi pokazati, koje vrijedi zapljeskati, koje vrijedi vidjeti, doživjeti. I večeras zato imamo kao prvo modnu reviju koju nosi naših 11 djevojaka u haljinama koje je sašila isto tako osoba sa mišićnom distrofijom. Potom će jedna mlada djevojčica, najmlađa sudionica od 13 godina, otpjevati 2 pjesme, a onda će biti recitacije naše sudionice iz Pule koja piše predivne pjesme, ima ih već objavljene i u nekim međunarodnim edicijama, i na kraju će naše 2 djevojke, pošto su sudjelovale već 2 puta na daskama koje život znače, u popularnim vagininim monolozima Eve Esner, prikazati isječak iz te drame. Da seka ima i maloga sa mašnicom ovog. Ko je slatki? Slatki, preslatki. A tebe? Nije loše. Ja mislim, Nevenki se zahvaljujem na svemu, ali smo našli se, našli smo se, znate kako nas dvije se razumijemo skoro kad se pogledamo. Poštovanje, jeste dobro? A gdje su sunce moje dvije? Poštovanje. Napokon mi se ispunjava san da hodam po vodnoj pisti. Dobrodošli na jedno posebno druženje u organizaciji jedne opake stranke SDDH. Nije nikakva teroristička skupina, Savez društava distrofičara Hrvatske. Pozdravljam vas večeras, dobrodošli. Jedna dama pripremala se posebno večeras da bi vam prva pozdravila sve vas, a i svoje drage goste. Pripremala i govor neka 3,5 sata, trajaće otprilike 40 minuta. Pa molimo da dočekate veliki pjesmom, ipak je ona u ime svih predsjednica Saveza, gospođa Marica Anić. Zauzmite poziciju, nema koga nema. Hvala lijepa, evo i meni je
hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme za ovu večeru koju zovemo Srcem za srce. Nazvali smo je tako jer srce ovih ljudi koji su ovdje sa mišićnom distrofijom zbog slabljenja mišića kuca slabo. Ali uz vašu pomoć zasigurno će zakucati jače, snažnije, a i njihova kvaliteta života se promijeniti. Mišićna distrofija je progresivna bolest, napreduje i svakako u zadnjim ovim stadijima se osobe kreću jedino s pomoću invalidskih kolica. Ono što je meni bio izazov i što je povod da ova večera bude, to je da sam pred 10 godina otkrila da naši susjedi u Sloveniji i Srbiji i njihove osobe s mišićnom distrofijom žive duže 5 do 10 godina nego naši. I pitala sam i stručnjake o čemu se radi i onda naravno otkriveno je, imaju potporu. Mene veseli što su oni ljudi koji nama pružaju potporu, a to je potpora za disanje upravo isto večeras sa nama ovdje i stalno sa nama. I započeli smo u Republici Hrvatskoj sa uređajima koji se zovu uređaji za neinvazivnu ventilaciju, koji ne upuhavaju kisik nego zrak i pomažu osobama da lakše dišu, što mi smo tada vodili kampanju dajmo im da dišu, ako dišu žive. A danas nakon tih uređaja koji su se našli na listi Hrvatskog zavoda smo otkrili da tim osobama itekako trebaju uređaji za iskašljavanje. Ove godine smo mi u Hrvatskoj izgubili upravo zbog takvih problema 2 osobe, pa ne dajmo da gubimo druge osobe i zato smo pokrenuli ovu donacijsku večeru da prikupimo sredstva, a mojoj sreći moram vas razveseliti i vas, nema kraja večeras jer je gradonačelnik obećao sve ono što ne bude dovoljno za taj uređaj da će upravo grad Zagreb donirati i u to ima hvala lijepo. Je 6 mjeseci kako je vlada Republike Hrvatske počela raditi i kako sam ja počela raditi. Moram vam reći jednu važnu stvar, da sam upravo danas dogovorila konkretnu odredbu koja će ući u Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom, a koja će omogućiti zavodu da konačno može početi rješavati sustav na način kako bih pomirio sve druge sustave i kako bi se stvorili uvjeti da konačno u Hrvatskoj znamo ko je osoba s invaliditetom, a ko je osoba s tjelesnim oštećenjem. To do sada nismo imali, sada ćemo imati jedan korak naprijed i vjerujem da ćemo konačno doživjeti, dosanjati onaj san koji već 10-ak godina sanjamo, da imamo jedinstveno tijelo vještačenja na jednom mjestu i da nas se vještači jedanput za sve ono što je potrebno. Biće tu još jedna promjena, bilo je, neću sada ovdje nabrajati sve propise koje smo već do sada promijenili. Za kraj, evo zamolit ću još samo jednu stvar predsjednicu, a na tragu onoga što je premijer rekao kad nas je primio u Vladi Republike Hrvatske povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Jako mi se dopalo kako smo riješili problem osobnih asistenata i kad su nas toga dana napadali da će mnogi ostati bez asistenata, on je rekao Ljubica se tako jednostavno šetala u Hrvatski sabor. Bi ja molila gospođo predsjednice da od sljedeće godine omogućite da i meni sašiju jednu haljinu, može i pravobraniteljici, pa da se i nas dvije prošećemo. Kao pravobraniteljica i sa suradnicima zajedno ovdje koji smo željeli smo doista dati doprinos ovoj večeri i ovoj donaciji i smatramo izuzetno bitnim da život osoba s invaliditetom bude kvalitetniji i bolji, a posebno ono što je najvažnije, to je zdravlje. Žao mi je samo što ne možemo ovakvih uređaja imati više i što i ne možemo zapravo svima dati kojima je to potrebno, ali vjerujem da
će prepoznati i oni koji su nadležne institucije da ovakvi uređaji trebaju biti doista svima na raspolaganju, ne samo da moraju se savezi i udruge doista boriti da ovakvim načinom dođu do izuzetno važnog uređaja za život osoba, bez obzira o kojem invaliditetu i teškoći govorimo. Stoga svima vama želim puno zdravlja prvenstveno, da uživamo svi skupa danas u ovoj večeri i da sredstva koja se budu skupila budu doista namijenjena za one kojima to tako trebuje. U biti, mi živimo zajedno svaki dan. Moje privilegije je da živim u Zagrebu sa svojim sugrađanima, a još veći privilegij da osobno živim grad. Ja živim ovaj grad 16 sati dnevno, 365 dana, 17 godina zajedno s vama i hvala vam na tome. Ideal grada Zagreba kao građanskih građana da imamo građane jednakih prava, šansi i mogućnosti i da izgrađujemo grad po mjeri svakog čovjeka. Večeras ovdje, Marica, hvala tebi i Savezu društava, hvala Ljubici, hvala Anki, hvala mojoj Mandici, Miri, koga još nisam i od svima koji su Mirjani, svima, da Mirjani mojoj, koja ima prekrasnog radora, nešto nije lijepo poput Lugija. Jednakih jesam za Mirjanu i za sve. Nemojte zaboraviti jednu stvar. Mi ćemo od danas za mjesec dana imati izbore. Nemojte zaboraviti predložiti ponovno čovjeka koji će zastupati invalide, osobe s invaliditetom u gradu Zagrebu. 13. godine ste to napravili zajedno, svi skupa, ne terajući u to nijednu stranke, nego da bude autentični predstavnik Saveza osoba sa invaliditetom. To je sada gospođa Tomković bila već 4 godine, invalida rada gospodin Petrani. Ja se nadam da će biti od mudrosti, razboritosti, da i ovaj to predloži, da budete imali svoje autentične predstavnike. Evo, ja vam to jamčim i nudim da to ponovno napravite. Drugo, ja na ovome ne trebam bijati politički puno. Sretan je čovjek koji u svom srcu ima mjesto za dobjenje. I drugo, sretan je čovjek koji može biti darivan i darivati drugi. A večeras je ovo večera da se darujemo međusobno. Hvala Marica tebi, nije tih 40.000 kuna problem. Mi ćemo to naći u gradu i to ćemo mi to kupiti. Ali je problem da se ovako domovimo, da budemo zajedno i da ljudima vratimo svakodnevno njihovo dostojanstvo. Hvala ti na to. Moram reći, naša pravobraniteljica Anka Slešak, ja kažem naša jer ona je moja, moram je pohvaliti, ima čvrstu ruku i oko sokovo. Ona i ja imamo mjesečno 2 sastanka. I moram vam reći da mi ne da zrak, kad ja sam nakućio radim, ona mi se čini radi još više od mene i oživija je od mene. Ona sve ono što nismo napravili da ne pozove na red. Anka to radi u budućem momentu. Još jednu informaciju ću vam dati. Mi ćemo od idućeg mandata imati u gradu i povjerenika za starije osobe. Imamo sada pravobraniteljicu za osobe s invaliditetom, imamo pravobraniteljicu za djecu, imamo pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova. Ali nemamo pravobranitelja za umirovljenike na razini Hrvatske. Grad Zagreb ne može imati pravobranitelja. Ali možemo prvi put opet svjedočiti tu obzirnost prema starijim ljudima i uvešćemo povjerenika. Institut povjerenika za starije osobe u gradu Zagrebu. Ja mislim da tako se oslužuje. Jedan pljesak. Nema mi ovdje mog prijatelja Milana Užegovića, ali je Mandica tu pa će ga pozdraviti. Pozdravite ga i recite da ćemo se Mandica, on i puno mojih prijatelja u kolicima provati idući tjedan prvu rampu od 140 rampi na niskopodnim tramvajima. Bravo! Idući tjedan će kuma prve rampe biti Mandica Knežević. Ja ću vas zamoliti da je Evo, hvala mi još jedno svima i vidimo
se, ponovo se vidimo. I na koncu, šaće mi Marica Mirić, a mi smo bili nepristojni malo pa smo klaprali dok je Frane razgovarao s Rankom, ali smo dobro isklaprali. Treba posebno zahvaliti medijima koji su danas sama. I moj prijedlog Marici, ona se složi, da napišete zahvalu za one sve pojedinačno koji su došli, posebno onima koji nisu. I da zaželite da dođe drugi put ovdje. Grad Zagreb će taj obraz.